izjavu ministra Aladrovića da će potpore vladine biti vezane uz procijepljenost djelatnika u trgovačkim društvima koje uzimaju potpore. Smatramo da je to jedan loš potez i da se time dodatno stvara podjela u hrvatskom društvu koji je ovako podijeljeno. S druge pak strane, pitamo se što je sljedeće. Hoćemo li imati prvu i drugu klasu građana, onih cijepljenih i necijepljenih? Hoće li oni koji nisu cijepljeni imati dodatne oznake? Hoće li dobiti vrpce oko ramena ili rukava da se zna koji nisu cijepljeni? Samo je izuzetno jedna loša poruka. S druge pak strane, ta ista vlada će ubirati poreze od svih onih, bez obzira bili oni cijepljeni ili ne. Treba se postaviti pitanje zašto je loša procijepljenost upravo zbog nepovjerenja građana u čelne ljude koji upravljaju ovom kriznom situacijom, kako u čelne ljude vlade, tako u čelne ljude stožera civilne zaštite. Pa evo, najbolji primjer vam je 12. srpnja, premijer Plenković jasno i glasno kaže da cijepljenje neće biti obavezno i da mu ne pada na pamet da bude obavezno. Već 13. srpnja, dan poslije, govori da će biti obavezno za tri skupine naših građana. Znači, sve to pokazuje koliko je tu kontradiktornih izjava i stoga se i stvara odbojnost kod određenog dijela naših sugrađana i prema cijepljenju, jer jednostavno nema povjerenja u čelne ljude koji nas vode u ovoj krizi. Mišljali smo da je jedini način da dođe do veće procijepljenosti jednostavno refreširati stožar civilne zaštite, postaviti struku koja nije ideološki obojana, struku, znanstvenike koji će, znači, svojim istupa u medijima privući veći broj ljudi i vratiti povjerenje naših građana u samu struku, a ne na ovaj način. Ovaj stožer je jedan politički stožer i zbog toga nam je procijepljenost jedna od najnižih u Hrvatskoj.